Dobrodošli na četvrto predavanje VIP-ove YouTube Akademije. Pozdrav svima, ja sam Filip Dizdar i sad ću malo pričati o zvuku, o nekakvim načinima kao ga snimiti i o mikrofonima koje možete sresti i kupiti se. Loša kvaliteta zvuka na videu ti automatski ruši i kvalitetu videa, znači šteta je da kad se lijepo središ da zvučiš kao da si se snimio tosterom. Postoje dva tipa mikrofona s kojima ćete se najčešće sresti, dinamički i kondenzatorski. Ovo bi bio dinamički mikrofon. Znači njega najčešće možete vidjeti na svirkama, gažama, koncertima. Jako je otporan, možete ga zalediti, baciti sa zgrade i vrlo vjerojatno će i dalje raditi. Kod njega je situacija da on snima uži spektar. Znači ne lovi cijelu prostoriju, lovi zapravo ono što se neposredno događa ispred njega. Ako ga približite jako ustima, zvuk će biti dublji, imat će više basa, dok će naći na većoj udaljenosti biti tanji, tanašniji. Također imamo i kondenzatorske mikrofone, to je drugi tip o kojem ću pričati. Ovo su uglavnom studijski mikrofoni koji love cijeli prostor. Tako da uvijek se potrudite da kako snimate sa kondenzatorskim mikrofonom da izgasite sve aparate, sve što bi moglo zapravo ući unutra. Znači, niko ne može gledati televiziju u pozadini, ne smije raditi ventilator, ne smije kompjuter raditi, jer će vam ovaj mikrofon sve uloviti. Dobro, ne ovaj je grozan, ali drugi kondenzatorski mikrofon. Znači, još jedan savjet, ako snimate sa kondenzatorskim mikrofonom koji jako lovi prostor, uvijek je dobro provjeriti da vam je prostorija akustički tretirana. Najvjerojatnije nije, ali neke prostorije su više kritične nego druge. Jedan od trikova je da pljesnete, ako čujete da prostorija odzvanja, ono što možete napraviti je malo nagomilati namještaja oko vas. Namještaj će ublažiti ubijanje zvuka od zidova i na taj način bar malo, kako bi rekli u struci, zadempat. Nije loše ni uložiti u spužve za akustiku ili ako ste više old school, možete uzeti kutije od jaja. Samo uzmite ove eco-friendly. U slučaju da ti baka u sobi dosta stvarno ne želi stišati televiziju, možeš se čak omotati dekom i snimati ispod nje. Neće napraviti preveliku razliku, ali će ti sigurno pomoći. Još jedna bitna stvar, tj. Korisna stvar za znati je da postoje i ovakvi snimači, takozvani zoom snimači, koji vam znači rade na baterije, imaju dva mala kondenzatorska mikrofona koji snimaju cijeli prostor. Jako su zgodna stvar jer ih ne morate ih na ništa spajati, ne morate biti povezani kabelom, možete ih staviti bilo gdje unutar vašeg kadra i snimaju jako dobar zvuk. Ja sam čak vidio da ljudi snimaju radijske emisije na ovome. I postoji nešto što se zove shotgun mikrofon. Upravo to. Znači, riječ je o istom kondenzatorskom tipu mikrofona, ali razlika ta što je to mikrofon koji snima, znači, manji kut. Što to znači, kad snimate nekog ko priča, dogodit će se to da se neće snimiti sve oko njega, nego uglavnom ta osoba u kojoj je mikrofon usmjeren. Znači, na bučnoj ulici, ako želite snimiti nekog da priča, to teško da ćete uspjeti s ovim, ali recimo sa shotgun mikrofonom bi čak imali neke šanse. S ovim možda čak i ne, jer dosta je mala ova cijev, što znači da je nekakav kut širi, ali sa nekakvim dužim bi uspjeli. I u slučaju da nemaš mikrofone, ne da ti se ulagati u njih, uvijek ti postoji opcija da snimaš zvuk sa mobitelom. Mobitele danas jako, jako dobro snimaju zvuk, imaju hrpu aplikacije u sebi koje ga optimiziraju, kompresiraju, tako da više manje onda dobiješ nešto što možeš koristiti u svojoj produkciji dalje. I za kraj, još jedan savjet, uvijek se trudi pričati razgovjetno. Postoji jedan mali trik koji su me naučili dok sam radio na radiju, a taj je da kad želiš reći jednu rečenicu, da je prvo kažeš kroz zube, točnije tako da zagrizeš svoj prst, i onda izgovoriš tu rečenicu i bit će ti na neku foru lakše reći, više ćeš razgovjetnije. Pop, kopa, prokop, kroz prokop, popa, pop. Pop, kopa, prokop, kroz prokop, popa, pop. Na štriku se suše šareni šošić. Nekad ne radi, znači, nije ono full proof. Samo ni ovako, Petru, plete Petru. Petru, plete Petru. Čekaj.